Ajmo sad malo samo vidjeti, dogovoriti se oko terminologije. Dakle, šta je joga? I sad, taj se izraz koristi u najrazličitijim kontekstima, ali tradicionalno gledano, biti jogi znači samo jednu stvar. To znači živjeti iznimno moralan život. Beskompromisno moralan život. Život koji ne donosi nepotrebnu patnju ni tebi, ni drugima. I sad ti naravno kažeš, dobro, ajde, ok, drugima svačam, ali zašto ja, mislim, ja ne želim donositi nepotrebnu patnju sebi. Da, ali to radiš. To radiš svakodnevno, ne samo svakodnevno, to radiš svakominutno. I da toga nisi ni svjestan. I između ostalog, meditacija je alat koji ti pomaže da osvijetliš šta radiš, zašto to radiš i pomogne ti da to otpustiš kako bi mogao prestati to raditi. Dokle god vi kažete sebi i drugima, pun mi je kufer posla, pun mi je kufer šefa, pun mi je kufer žene, pun mi je kufer djece, pun mi je kufer siromaštva, patnje, bolesti, propuštate poantu. Kvalificirate se za nastavak ovog istraživanja kad kažete, znaš šta, meni je malo pun kufer da mi je pun kufer. Sad ćete razliku. Nemojte gledati lišće, gledajte deblo. Idemo na izvor sve patnje. Ja ću vam samo, prije što krenemo meditirati, dati samo jedan citat od Pink Floyda. Ja ću reći ga na engleskom pa ću ga prevesti. To je kraj njihovog remek dijela albuma Dark Side of the Moon. Kaže, everything under the sun is in tune, but the sun is eclipsed by the moon. Sve pod suncem, u engleskom sve pod suncem, mi bi rekli sve na zemlji. Znači sve. Sve pod suncem je u harmoniji. Everything under the sun is in tune. Sve je u harmoniji. Ali, sunce je pomračeno mjesecom. Imaš mjesec, ovdje imaš svoj um, koji te spriječava da vidiš svoju pravu prirodu. Tvoja prava priroda je sunce. Sunce nema dobru i lošu stranu. Nema tamne strane sunca. Cijelo je dobro. Je li tako? Cijelo je dobro, sve je dobro. Možda je sad kad je noć pa je s druge strane zemlje, ali tamo je dobro. Uvijek je dobro. I da bi ti spoznao da si ti sunce, da nemaš ti zašto uskraćivati toplinu i izvor života, mislim. Nemaš ti zašto uskraćivati svoje talente, nemaš ti zašto prestati dijeliti najbolje što imaš. Moraš shvatiti da između tebe i tvoje prave prirode stoji mjesec, pomrčina mjeseca. To je tvoj um koji ti kaže, ne, ne bi dobar prema drugima jer oni te samo žele iskoristiti. Svi misle samo na sebe, niko misli, ne misli na tebe. I oni će to zloupotrijebiti i ti ćeš na kraju biti zadnja rupa na svirali i ako ne budeš pazio, umrijećeš za 2 tjedna ili 2 mjeseca ili 2 godine, hladan i promrzao ispod mosta, na kiši i tako dalje, gladan i umoran. Nećeš. To ti tvoj ego kaže. Sve je okej, sve je u harmoniji i tvoja prava priroda je sunce. Ali između tebe i sunca postoji mjesec i kad to shvatiš, puhneš, on se makne. Zapravo ga nikad nije ni bilo, ti si ga napravio.